Dobrovoljno vatrogasno društvo Sveta Ana Lištani svečano i s blagoslovom otvorilo svoje nove prostorije. Brojni su prepoznali sve ono što članovi DVD-a Sveta Ana Lištani čine kako bi zaštitili i pomogli svoj livanjski kraj, ali i svaki drugi koji zatreba njihovu pomoć. Na svečano otvorenje doma pristigla su brojna vatrogasna društva kako s područja Livna, tako iz Hercegovine, Dalmacije, Zagreba, pa čak i iz Austrije. I evo, ja sam zadivljen da su oni ovo uspjeli napraviti. Ovo stvarno treba se nakloniti, čestitati momcima koji su uhvatili tog posla. Baš mi sad kaže tajnik, znaš šta si nam reka prije kad smo osnivali društvo, ja kažem, ne sjećam se. Reka sam, jel vi znate u što vi ulazite? Jer gledajte, vatrogasno društvo je prevelika odgovornost i preskupa oprema, pretežak je to posao, ali ovi momci su napravili čudo. Evo, ja stvarno mogu rekao sam čestitati u 6 godina da su oni uspjeli ovo ostvariti. Imali su dobre donatore, to je isto važno, ljudi ovog kraja drže do sebe. A ja isto sam osnivao društvo 78. I Jan Granić mi je bio odavde. Ja i on smo to radili tamo u Kaštelima. I znam koji je to krvavi put i ono, kažem, to je, ali ovo što su oni napravili, kažem, uz čestitku, stvarno je sad velika odgovornost i opremu koju su uspjeli nabaviti i da na ovom području ima takva interventna postrada, da ima 40 ljudi koji su spremni tu skočiti, operativaca, to je velika stvar i prevažna za ovo područje. A i nama je velika pomoć jer kad bude požar ovdje gore po brdima, onda je sigurno prevažno da imamo na ovoj strani nekoga ko može doći, intervenirati ili bar upoznat. Mi imamo onaj sporazum 20 km se može intervenirati sa jedne i druge strane granice, tako da nam je to važno. Nama kao dobrovoljnim vatrogascima u biti volimo dobrovoljno vatrogastvo, pa tako i u svim krajevima Hrvatske, evo i Bosne i Hercegovine, tu Livnu, znači pomažemo jedni drugima, družimo se. Stalo nam je da i u ovom dijelu, znači Bosne i Hercegovine, isto postoji, znači, jako dobrovoljno vatrogasno društvo. Ja mogu samo kao član jednog zagrebačkog vatrogasnog, dobrovoljnog vatrogasnog društva mogu čestitati i čak ću reći da i zavidim prijateljima iz Lištana tu što su uspjeli ovakav DVD napraviti, jer čak i u Hrvatskoj mnogi DVD-i ne da nemaju ovakve prostorije i garaže, nego nemaju ni u svom vlasništvu dobrovoljne DVD-ove, tako da je ovo jedna pozitivna priča stvarno i uz donatore kojima se ja ovim putem zahvaljujem kao prijatelj ovog društva. Stvarno svaka čast vatrogascima Lištana. Grad Livno pridaje iznimnu važnost i zahvalnost svemu što DVD Sveta Ana čini, te su kroz stožer civilne zaštite grada Livna ovo dobrovoljno vatrogasno društvo proglasili službom civilne zaštite. Ja bih istakao jedna jako važna djelatnost na području grada, na području naših krajeva, i ono što možemo s ponosom istaknuti, evo i danas prigoda otvaranja vatrogasnog doma DVD-a u Lištanima. Mi kao grad, gradska uprava, gradsko vijeće u proteklom periodu doista smo prepoznali taj problem, intenzivno radili prije svega na donošenju nekakvih bitnih akata za funkcioniranje vatrogastva i civilne zaštite. Kroz gradsko vijeće donijeli niz odluka i mjera i niz aktivnosti, prije svega usmjerenih na kapacitiranje i poboljšanje uvjeta rada naše profesionalne vatrogasne postrojbe grada Livna, a isto tako kroz stožer civilne zaštite grada Livna smo donijeli odluku da DVD Lištani proglasimo službom civilne zaštite i kroz taj segment smo dali potporu, evo, i u izgradnji vatrogasnog doma, ovoga prostora na kojem je niknuo ovaj lijepi objekt, i sigurno jedna vrijednost našeg kraja da bismo zaštitili našu prirodu, naša materijalna, nematerijalna dobra i naravno fizičke osobe. Hoće ste sudjelovali u financiranju obuke vatrogasaca, jer to je jako važan sektor? Pa tako je, evo, već proteklih par godina donijeli smo i tu mjeru i odluku kroz stožer civilne zaštite grada Livna, gdje šaljemo naše vatrogasce na obuku, gdje dobijaju certifikate, i gledajte, najvažnije je da se oni zaštite, da znaju profesionalno svoj posao raditi, a onda će jako dobro štititi sve nas. Svećenici su molitvom i blagoslovom prostorija i svih prisutnih na poseban način uveličali ovu proslavu i poželjeli vatrogascima sreću u radu i da ih prati zagovor njihove zaštitnice Svete Ane. Hvaljen Isus i Marija i dobar dan svima. Među vašim svećenicima domaćim, Elžasim Markom, Ivom,
i našim diplomatom, časnim monsignorom Antom, nađog se i ja, banjalučki župnik, ova četiri dana. U ovoj duhovnoj pripravi proslavi svete Ane, zaštitnice ovoga kraja, a kako vidim i ovih dvora. Sve što sam čuo, može se reći u nekoliko riječi, plod našega zajedništva, plod naše međusobne ljubavi. I danas ovdje mi posebno odjekuju Isusove riječi, ljubi Boga iznad svega, a bližnjeg svog kao samog sebe. Kojega bližnjega? Posebno koji se nađe u nevoljama. Vatrogasna služba. Vatrogasci usko su vezani uz nevolje ljudi. I ovaj blagoslov kojega ćemo danas ovdje Boga zamoliti po zagovoru naše zaštitnice svete Ane, neka ublaži naše nevolje koje nam se mogu dogoditi, ali i kad se dogode da proradu naša hrabra srca i da što manje bude stradali. Evo neka u istinu Gospodin blagoslovi sav naš rad, sve naše zajedništvo, našu sadašnjost i budućnost. Veliki prijatelji DVD-a Sveta Ana Lištani su sinovi ove župe i livanjskog kraja Jako Andabak i Mate Rimac, kojima je pripala čast prerezati vrpcu i time označiti da je dom svečano otvoren. Veliki rezultat, ja sam malo participirao u tome materijalno, ali energija i dobra volja, želja ljudi koji su okupljeni u DVD-u je takva da je moralo uploditi ovakvim plodom. Pa ja sam ponosan na ljude tu, ono, mi smo iz kraja koji umire, koji, gdje se ljudi odseljavaju dugo i ovakve stvari, ono, vidi se da zajedništvo postoji, da ljudi, ono, da im je stalo, da si pomažu jedni drugima. I to nije samo vatrogastvo, znači ova ekipa tu radi puno stvari koje su društveno korisne, pomažu siromašnima, brinu se o prirodi, rade manifestacije za djecu, ono, to je to zajedništvo, meni je to jako važno i jako sam ponosan na njih. Meni je bilo najlakše ući u internet bankarstvo, napisati par brojeva i oni su sve napravili. I vi ste nekad znali uzeti rentaču oni i gasiti požar? Pa ja sam isto, da, mislim. Kod nas se pale njive, nažalost, i to zna prouzročiti puno veće požare i prije nego što je bio DVD, mi smo znali, ono, sjest u auto ili na neki motor, buggy ili šta je, i sa tenisama ili sa brentačama gasit požare koliko smo mogli. Da. Osim svega onoga što je dio posla vatrogasnih društava, DVD Sveta Ana iz Lištana čini puno više. U svoje sumještane bili su u izazovnim i teškim vremenima pandemije COVID, nesebično su odlazili u potresom pogođenu Petrinju te odvozili pomoć i pomagali u saniranju krovova. Mogli bismo u nedogled nabrajati sve ono što ovi dobri i vrijedni ljudi čine, a sada napokon imaju i prostorije koje će im omogućiti lakšu organizaciju i pripremu za izlazak na teren. Na kraju je ispalo i bolje nego što smo očekivali, puno bolje, puno ljepše. Dvije godine muke, mukotrpnog rada i truda i zalaganja svih članova pona osob. Evo na kraju, tu smo gdje jesmo. Vidite kako izgleda ovo zdanje iza nas. Mi smo prezadovoljni, danas smo tu da to proslavimo na najbolji mogući način. Koliko je investicija ukupno vrijedna, vjerojatno još treba uložiti? Pa da, mi smo, znači, sve novce koje smo dobili na donatorskoj večer, tu je bilo negdje oko 420 tisuća maraka, sve je uloženo tu. Troškovi su, znači, prešli tu taj iznos, jer, Bože moj, cijene su skočile, kao što svi znamo, pogotovo u zadnje dvije godine, ali kroz donacije i dalje dobri ljudi, grada, županije, na kraju svega, uspjeli smo to sve poplaćati. Koncert ovaj koji će se održati večeras je za te neke posljednje, te neke sitne troškove. Nadamo se da ćemo sve izvući i da proslavimo, da uživamo napokon, nakon završetka svih ovih radova. A
da, eto, kad se sjetimo sve da smo krenuli od ničega, biti stvarno nismo imali ništa ni od opreme, ni od članova, ni 3-4 su bili tu. I ekipa se lagano skupila. Mi sad imamo 12 obučenih dobrovoljnih vatrogasaca, 11 vatrogasaca i jednu vatrogaskinju. Znači, i osim toga imamo još trojicu profesionalaca, što iz Splita, što iz Lina, ljudi koji su tu s nama, koji su nasi članovi, ali koji pomažu, znači, u radu našeg društva. I mimo njih imamo još jedno 30-40 podupiratelja, članova društva, koji tek trebaju položiti u obuku, a osim toga znate kako to ide, ima još ti prijatelja društva koji su članovi, ali članovi su na papiru, gledaju da nam pomognu kako tko može i budu tu, eto, uz nas. Znači, imamo iz naše županije, znači naše livanjske vatrogasce, profesionalni mladinci grada Livna, imamo tu, znači, 9 dobrovoljno vatrogasno društvo Gospe Vidoške, tu su Korita iz Bosanskog Grahova, tu je profesionalna vatrogasna postrojba grada Mostara, dolazi nam iz Ljutog Doca ekipa, onda imamo preko granice, znači imamo 9 Solin, 9 Trilj, 9 Sinj, javnu vatrogasnu postrojbu grada Splita, imamo tu 9 Trogir koji nam je doniralo to prvo vozilo, i 9 Metković, i koliko vidim još je tu se odazvalo par društava, kasnije će mi naravno sve popisati, zahvaliti im se. Materinac je najzaslužniji prije svega i za auto i za dom. Mislim, auto je bila ono najveća stavka tog našeg djelovanja u to vrijeme. Kad je došlo to auto, nisu prvo mogli vjerovati da je tu Mate učestvovao, znači, u nabavi tog vozila. A nakon toga u izgradnji samog doma Materinac je, znači, dao skoro pola iznosa za izgradnju doma. On i gospodin Jako Andabak su taj poveći iznos dali, oni su tu mještani, naši kolege, prijatelji, susjedi. Jednostavno prepoznali su naš rad, vide da radimo dobre stvari, nagradili nas i hvali im stvarno od srca na svemu tome. Matin otac Ivan Rimac, on je bio sudionik drugog vozila koji smo dobili, znači našeg unimoga. Tako da, evo, stvarno obitelj Rimac, gospodin Andabak i svim ostalima, znači donatorima, hvala od sveg srca. Posao vatrogasaca zahtjeva veliku fizičku spremnost, obuku i timski rad kako bi uspješno obavljali svoje zadatke. Hrabrost, spremnost na akciju i posvećenost vatrogasce čine neprocjenjivim čuvarima zajednice.